Pravo osvježenje na glazbenoj sceni grada Gospića upravo je mladi bend Opasna igra. U ovim vremenima kada nam turbo folk žareći i paleći sve više hvata korijene u urbanoj kulturi, pa čak i na Jadranskoj obali, a klinci sa svojim obiteljima sve više slušaju takozvane cajke, četvorica tinejdžera iz Gospića, Nikola Frković, gitarist i pjevač, Luka Borčić, gitarist, Matej Futak, bubnjar i Petar Golik, basist, krenuli su obrnutim pravcem. To je više nekako preko poznanstava, više ono kao, a ja poznam ovoga, ja poznam onoga, pa onda smo se nekako sabrali, ja sam Petra, inače našeg basista, basistu, poznavao otprije jer smo svirali zajedno na Prvom pljesku i na Pčelicama, to su inače nekakve glazbene manifestacije u našem gradu gdje dozvoljavaju da mladi poput nas malo nastupaju i tako da se predstave. Nastupali smo za Dan grada u sklopu Gospić Festa. To je u organizaciji Zdenka Sarađena i grada Gospića. A je li vam to bio prvi nastup ikad? Nije baš prvi nastup, je kao bend, ali ovako baš i nije. Znači, svi ste već do sada negdje nastupali, jel? Pa jesmo, Petar i Matej su nastupali sa orkestrom, Luka isto sa orkestrom, a ja sam sa popularnim pop-rock bendom, lokalnim Starmalima svirao. Kako si naučio svirati instrument i koji točno instrument sviraš? Sviram gitaru. Naučio sam ju preko interneta, ono kao većina današnjih mladih. Znači nisi išao nikakvu glazbenu školu, sve si samouk si u biti? Samouk i još malo ovako ako je ko sa strane mi pomagao i tako. Grupa Opasna igra su dečki čiji je mentalni glazbeni sklop čisti antipod najezdi glazbenog treša lakih nota. Bazirani su na pop-rock standardima i tvrdoglavo odbijaju bilo kakvo koketiranje sa takozvanim krkanskim mentalitetom i glazbenim izričajem koji je često na rubu pameti i dobrog ukusa. Grupa Opasna igra svoj prvi javni nastup imala na Dan grada Gospića. Njihova Morska vila od grupe Daleka obala probila je led pa se ovaj kvartet nastoji razvijati u glazbenom smislu. Frontman grupe je Nikola koji se već okušao i nastupima sa starim glazbenicima. On je samouko naučio svirati gitaru, a s ovim bendom želi ostvariti velike uspjehe. Koji su vaši ciljevi vezani uz ovaj bend? Pa htjeli bismo postati autorski bend, znači imati svoje pjesme, nastupati što više možemo i razvijati se u glazbenom smislu. I voljeli bismo da privučemo i našu generaciju da slušaju ovo što mi sviramo, znači nekakav pop rock, ajmo reći. A evo u svijetu ovih cajki popularnih, vi ste jedan od rijetkih mladih bendova koji svira pop-rock glazbu, pa kako to? Pa to je nekako više ljubav prema glazbi, ono, ljubav prema glazbi graniči sa ludošću. Neki članovi su samouki dok su neki naučili svirati instrumente u Puhačkom orkestru grada Gospića. Nikola je okupio bend kroz poznanstva i bend je počeo djelovati u svibnju ove godine, a najmlađi član, basist Petar, ima samo 13 godina. Njihova mlada i živa energija uz trud i rad zasigurno će im pomoći da se vinu u zvijezde. Kako si naučio svirati taj instrument? Jesi li išao u kakvu glazbenu školu? Jesam, išao sam 6 godina u glazbenu školu, svirao sam gitaru i onda sam prešao na bas. Nisam išao u glazbenu školu, Nikola me naučio svirati gitaru. Je li ti s Nikolom se znaš od prije, jeste li prije već svirali zajedno? Poznam Nikolu, ide sa mnom u razred, ali prije škole smo se poznali. Je li tebi ovo prvi put da si u nekom bendu da sviraš ili? Svirao sam prije u Puhačkom orkestru grada Gospića, ali ovo je prvi put da sviram drugi instrument i novo iskustvo. Odakle ljubav prema bubnjevima, jesi li išao kakvu glazbenu školu? Pa ono, odvijek mi se to svidilo, ono, nisam kao ono, da svidu za gitarama i tako, nego baš mi se to svidilo jer to je specifično. A već 10 godina sviram u orkestru. Je li to, koliko se razlikuje sad sviranje u orkestru i u bendu? Pa puno, jer ono u orkestru baš svi idu po notama i to, a ovdje mi onako po svom, ali
ali dobro je. Kao i većinu mladih bendova, i njima su problem instrumenti. Roditelji su im u tome pomogli, pa su tako Nikolini roditelji kupili razglas i rasvjetu. Oni su oduševljeni što njihova djeca nisu krenula stopama lakih nota, a i zacijelo su ponosni kada čuju svirku koju se vidi sav njihov trud i rad. Sljedeće za što se pripremaju su gaže po klubovima, a rade i na vlastitim pjesmama. Sad se trenutno pripremamo za svirke u klubovima. Znači, sad smo nabavili razglas i sve to što nam je potrebno i sad samo čekamo dok uvježbamo pjesme i onda idemo dalje. Evo, imate li vi što, možda u pripremi nešto svoje? Pa, ima par pjesama, ali za sad nećemo ništa otkrivati da se ne bi izjalovilo, tako da, za sad će biti to u tajnosti, malo dok ne obradimo pjesme i dok malo to sve ne uskladimo. A evo, tko piše tekstove? Pa, pretežito ja. A odakle inspiracija, evo, za tvoje tekstove? Pa inspiracija nekako više od drugih ljudi što se njima događa i to, ja baš i nemam inspiracije, šta znam, mlad sam pa ono, nisam puno toga prošao, tako da nemam što pisat, a onda kad malo se stavim u poziciju nekoga drugog, neke neuspjele ljubavi, neke svađe i ne znam ja što već, onda malo pokušam to se zamisliti u glavi i onda pišem ono, pokušam zamisliti te osjećaje. Ovaj energični bend kojeg čine 4 mlada bića zasigurno očekuju veliki uspjesi ako je suditi po njihovoj predanosti. Oni su svoju strast i životni cilj pronašli, a svoje talente namjeravaju dovesti do vrhunca. Sada im preostaje samo dobro uskladiti školske obaveze i predano raditi na uspjehu. Tenis klub Lika Gospić organizira završni teniski turnir koji će se održati na zemljanim terenima u Gospiću od 30. kolovoza do 1. rujna 2019. godine. Turnir će se održati u dvije konkurencije, u pojedinačnoj muškoj konkurenciji i konkurenciji muških parova. Turnir će trajati 3 dana, započet će 31.8. a završit će 2.9. u popodnevnim satima. I što očekujete od turnira? Pa očekujem da bude solidan odaziv igrača, da vidimo dosta dobrih mečeva i da naravno da nadmašimo prošlu godinu. Prošle godine ukupno se natjecalo 16 rekreativnih tenisača koji su kroz glavni i utješni turnir odigrali ukupno 22 meča. Trodnevni turnir gledateljima je donio nekoliko odličnih mečeva, a i probudio tenis kao sport na sportskoj karti Gospića. Pobjedu u finalu utješnog turnira odnio je Ivan Jelić, dok je pobjedu glavnog dijela turnira odnio Antonio Alić. Antonio je i ove godine u dobroj formi i nada se pobjedi, te dodaje da priželjkuje još bolji odaziv na ovogodišnjem turniru. Prošle godine bile su isto dvije konkurencije, nije bilo muških parova, bio je pojedinačni muški i bio je utješni turnir, znači to je turnir za sve one igrače koji ispadnu u prvom kolu. A turnir je završio, eto, mojim trijumfom, hvala Bogu. Pobjedio sam trenera Nikolu u finalu, a pobjednik utješnog turnira je bio Ivan Jelić. I što očekujete od svoje igre ove godine, o kakvoj ste formi? Pa forma je, ne igram baš previše, može uvijek bolje biti, ali solidno je, zbog održavanja terena i toga svega baš nemam previše vremena za sebe, ali vidjet ćemo što će turnir donijeti. Za povijest tenisa od velike važnosti su saznanja i originalni dokumenti o osnivanju tenis kluba u Gospiću 21. srpnja 1900. godine, čija su pravila odobrena u Zagrebu kod Kraljevske Hrvatsko-Slavonsko-Dalmatinske zemaljske vlade. Prema podacima, nepobitna je činjenica da je to prvi tenis klub osnovan u Hrvatskoj i na području bivše Jugoslavije, a vjerovatno i ovog dijela Europe. Tome u čast, 2000. godine u Gospiću je napravljen tenis centar Miroslav Kraljević. Tenis je u Gospiću ponovo zaživio, a danas rade na tome da se poveća broj članova i da ovaj sport ponovno bude popularan među Gospićanima. Od kad su ovdje tereni otvoreni i do kad će Gospićani moći igrati tenis? Pa nemamo fiksni datum, znači otvaranja i zatvaranja, sve ovisi o vremenskim uvjetima. Ukoliko nas posluži malo toplije vrijeme i bez snijega, pa može se čak postoji mogućnost da potraje čak do 1.11. od prilike. Koliko ste zadovoljni ovom sezonom što se tiče odaziva na tim terminima i može li se nekako nagovijestiti da bi se tenis mogao vratiti u Gospić? Pa ja se iskreno nadam da će se tenis u potpunosti vratiti na staru slavu ovdje u Gospiću.
Odaziv je do sad solidan, ne mogu reći loš ni predobar, odaziv je solidan, nadam se da će nakon turnira, jer vjerujem da je dosta ljudi ljeti na godišnjem i to, da će nakon turnira biti još i veći, nadam se da će se dogodne ta škola tenisa ozbiljnije pokrenuti, pošto se trener Nikola vratio, tako da očekujem već dogodne ogroman boljitak za teniski klub Lika Gospić. Koji je bio najveći problem što je ta teniska škola prestala sa svojim radom? A najveći problem je manjak trenera bio. Manjak trenera i nije bila prevelika zainteresiranost, možda i malo lošija informiranost, ali sad je, na svemu tome radimo da se to poboljša, da od dogodne to sve krene svojim tokom, da bude sve bolje i bolje. Škola tenisa koja djeluje unutar centra okupila iznimno velik broj mladih polaznika, nastavljajući tako više od 100 godina dugu tradiciju igranja tenisa u Gospiću. Ovogodišnji turnir će se održati u pojedinačnoj konkurenciji i konkurenciji parova, a izlačenje će biti u četvrtak 29.8.2019. godine u 20 sati na tenis terenima u Gospiću. Kotizacija iznosi 150 kuna, a u nju ulazi sudjelovanje na turniru za pojedinačne i za parove, druženje uz roštelju subotu 31. kolovoza te prigodne nagrade najuspješnijima. Kao u ona davna vremena kada su na Žumberku obitavali uskoci u službi Habsburškog cara i kralja, tako je i tijekom prošlog vikenda ovim lijepim dijelom Lijepe naše odjekivao topot konjičke karavane, ali ovaj put s jahačima, rekreativcima iz Karlovca, Jastrebarskog, Vrhovca, Samobora i Bratelja. Susret i rekreativno jahanje za dušu i tijelo organizirao je konjički klub Zoro, od njegovog sjedišta žumberačkog sela Bratelja do vrha Svete Gere. Bio je to doživljaj koji će se pamtiti, jer su livade, staze, puteljci, usponi, nizbrdice, more zelenila i predivna priroda pružali sve ono najbolje što se može pronaći u ovome dijelu Hrvatske u njezinom parku prirode Žumberak Samoborsko gorje. Doduše, demografski pustom, ali unatoč svega privlačnom i nezaboravnom. Biće zapisano i to da je ova karavana cijelo vrijeme bila na velikoj nadmorskoj visini. Sada smo stigli na Svetu Geru na 1178 metara nadmorske visine. Krenuli smo sa 600 metara. To je jedna najviša karavana u Hrvatskoj koja je odjahana. U principu za spremne konje to nije naporno bilo. Ugodno je vrijeme, nije prevruće i u principu smo jedini gore trenutno na Svetoj Geri, što dokazuje da smo malo junaci budući da prkosimo kiši. Nema tu da se sada to odgodi zbog lošeg vremena. Mi smo cijelo vrijeme, evo iza nas sjeva, mi smo cijelo vrijeme svjesni da smo mi mogli pokisnuti, ali evo mi smo sada gore i uživamo zapravo u svom cilju. 700 nadmorske visine, došli smo na 1200 skoro nadmorske visine. Eto, znači prošli smo, znači krenuli smo iz Bratelja, Budinjak, došli smo do lovačke kuće Kalje i od lovačke kuće Kalje smo išli prema Vodicama. Vodicama smo imali jednu pauzu, ručak i od Vodica preko Plješa evo do konačnog odredišta Gera. Ja sam stvarno prošao i Bjelovar i jahanja po cijeloj Hrvatskoj, ali ovo mi je jedan od najljepših terena, ne najljepši, od terena ljepšega nismo jahali, evo, ne greće koliko je oče. Nije uspona, nema padova, a cijelo vrijeme mekana, bez asfalta, to bi trebalo promovirati da dođe ovdje bar 20, 30, 50, 100 jahača. Mislim da bi bili zadovoljni. Sigurno i jahači koji su prošli više svijeta i svega od mene. Ova konjička karavana pokazala je kakav se turistički potencijal krije u rekreativnom jahanju na Žumberku. Razumljivo je da to može postati i turistički brend ovoga dijela Hrvatske, odnosno Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje. Jako mi je drago da mogu sudjelovati, pošto se sama bavim konjičkim turizmom u zadnje posljednje 3 godine i imamo evo još nekoliko projekata koje su u našoj budućnosti vezane na uskoke, konjenike, husare na području Žumberka. Šivaju se nošnje, šivaju se odore koje će biti jedan dio već ove godine na Krabat Festu Slavetiću prezentiran. Završen
Početak konjičke karavane putem dugim 24 km bio je na Svetoj Geri. Istaknimo kako su organizatori iz konjičkog kluba Zoro sve pripremili besprijekorno, nije bilo nijednog zastoja na zahtjevnom terenu koji je iziskivao napore i konja i jahača, te su pripremili okrijepu za sve sudionike. Reklo bi se, položili su važan turistički ispit jer se žele u Brateljima na Žumberku baviti tom djelatnošću. Vijest više nije tko je otišao iz Gorskog kotara, posebno iz Brod-Moravičkog kraja. Ali kada se netko vrati za stalno na svoju rodnu grudu, na tom demografski pustom području, u mjesto odakle je otišao u mladosti prije 5-6 desetljeća, pa makar kao umirovljeni, tada je to već vijest. Baš to učinio je Anton Jakovac, koji se vratio u Doluš, maleno seoce nedaleko od Broda na Kupi, gdje sa suprugom Fanikom provodi umirovljeničke dane. Lijepo je uredio kuću i sada živi u zadovoljstvu svojega staroga doma na obali rijeke. Rođen sam ovdje u Dolušu. U školu osnovno 5 razreda sam išao u Kucijanima, 3 godine sam išao u Brod Moravice i onda sam išao kao naučnik u Delnice. U Delnicama sam radio 40 godina. Ja sam po zanimanju mlinar. Radio sam u mlinu u Delnicama i u Fužinama do zatvaranja, a poslije sam išao brzo i u penziju. Doluš je poznat po izgradnji kanala i prevodnice za lađe s prijelaza iz 18. u 19. stoljeće, kojim je ova rijeka trebala biti plovnom do Broda na Kupi. Odatle se teret transportirao do Bakra, iako maleno Pokupsko-Gorsko-Kotarsko selo daleko izvan glavnih komunikacija, u vrijeme Antonove mladosti tu je bujao život kao i u selima na lijevoj slovenskoj obali najduže hrvatske rijeke. Ovdje u svakoj kući je bilo najmanje od 5 do 6 ljudi. Mislim, roditelji, djeca, tu su bile sve kuće pune. Nijedna kuća nije bila prazna, a danas su sve prazne. Anton je svoja prva znanja o mlinarstvu stekao baš u Dolušu, u vlastitom domu, tako da je kasnije naukovanjem stekao i kvalifikaciju mlinara. Nakon 40 godina rada uslijedila je radost povratka u Doluš. U tome smo maštali sigurno 15-20 godina prije da ćemo se vratiti ovdje. E tu nam je bilo najljepše. Svaki vikend, godišnji odmore, sve sam većinom provodil tu. Jedno kad smo išli koje godine na more po tjedan dana, ali ostalo sam tu provodil sve. Dok su bili moji roditelji živi kod njih, poslije su oni umrli, onda smo mi dolazili stalno. Ja ne bih htjela živjeti nigdje drugdje. Ovdje mi je najljepše. Mi smo bili u Delnicama 40 godina u stanu. Ne bi se mijenjala. Volimo prirodu, volimo životinje, volimo raditi u vrtu, oko ruža. Uživamo. Doluš, ali i cijela dolina rijeke Kupe u Gorskom kotaru, koja je granica sa Slovenijom, danas je slabo nastanjen. Radovati treba što se mnogi odlučuju na povratak za stalno. I dok na slovenskoj obali cvate turizam, brojni su autokampovi, na hrvatskoj nema ni jednog. Ostaje i pitanje zašto se toliko malo zna o kulturno-povijesnim spomenicima kojima obiluje ovaj kraj. Zašto se ovome kraju ne udahne malo više života i gospodarskih mogućnosti, odgovore bi želio znati i Anton Jakovac iz Doluša na Kupi.